Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Na početku izdvajamo važnije teme. Zbog smrti beba u Split stigli stručnjaci. Još nije poznato od čega su bebe preminule. Mještani Hrvaca protiv izgradnje plinske elektrane na Peruči. Pripadnici Hrvatske ratne mornarice čistili Marijan od osušenih stabala. Grad Solin dobio prometno redarstvo, nadziru nepropisno parkirana vozila. Nakon što je jučer objavljena vijest da su u splitskoj bolnici preminule dvije bebe, u Split su danas stigli stručnjaci, šefovi referentnog centra za gripu i epidemiologiju Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Jutro su u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije održali sastanak kako bi utvrdili jesu li bebe preminule od gripe. Detalje zna kolega Hrvoje Šibenik. U Splitu je od gripe ove zime umrlo 6 osoba. U cijeloj Hrvatskoj zabilježeno je ukupno 11 slučajeva. Dvije mrtve bebe u nedjelju su dovedene u splitski KBC. U prvom slučaju roditelji su zvali hitnu pomoć jer se beba nije budila. Reanimirali su je sat vremena, no bez uspjeha. Djelatnici hitne pomoći dovezli su je na kliniku za pedijatriju. Drugi slučaj zabilježen je na hitnom kirurškom gdje je dovedeno dojenče od 4,5 mjeseca bez znakova života. Jesu li bebe preminule od gripe, pogledajte u prilogu. Šefovi referentnog centra za gripu i epidemiologije Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo dr. Vladimir Draženović i dr. Bernard Kajić u Splitu stigli potaknuti alarmantnim brojkama o broju umrlih koje su se objavljivale po medijima. Međutim, još uvijek nije poznato zbog čega su umrle dvije bebe. Mi za sada ne možemo komentirati ishode smrti ovih dviju djevojčica, zato jer mi još uzorke zaprimili nismo na super analizu. Međutim, ako govorimo o respiratornom sincicijskom virusu, mi svakako možemo reći da je to izrazito opasan virus za malu djecu. Za njega ne postoji cjepivo. Respiratorni sincicijski virus u kombinaciji s virusom gripe, kao što je dokazano ovdje u Splitu kod ove djevojčice, što još moramo potvrditi, je zbilja smrtonosna kombinacija. Uzorci od dviju beba koje su preminule u Splitu, a u čijem se slučaju sumnja da su preminule od gripe, tek su danas poslani na detaljniju analizu u Zagreb, te će se tek u idućim danima znati da li je gripa razlog njihove smrti. Brojke pokazuju kako je gotovo više od 50% preminulih, ali i slučajeva oboljelih od ove bolesti povezano sa Splitom. Zašto je to tako? Stručnjaci imaju vrlo jednostavno objašnjenje, te kažu kako stanje i nije toliko alarmantno kako to možda izgleda. U principu, što više neko misli na gripu, više šalje uzorke, ima veću mogućnost detektirati umrle od gripe. I evo, tu je kolega sa virusologije, dr. Ženović, koja može reći da su u biti uzorci od svih umrlih osoba koji su poslali na gripu u zadnja dva mjeseca i bili potvrđeni na gripu. Znači, stvar je u tome da je iz Splita poslani su uzorci od 6 osoba, a iz ostatka Hrvatske od 5. U cijeloj Hrvatskoj ove sezone više gripe nego inače, pa tako i na splitskom području. Jedan od razloga zašto ispada da je gripa koncentriranija više na splitskom području nego u ostalim dijelovima zemlje je dobra suradnja splitskih epidemiologa sa Zavodom za javno zdravstvo kojem slučajeve prijavljuju na vrijeme. Inače, svake godine gripa odnese određeni broj žrtava. Što se smrti od gripe tiče, svake godine umire ljudi od gripe. To je nešto što se zove u medicinskim terminima višak smrtnosti. Procjenjuje se na zemlju veličine Hrvatske da u sezoni gripe umre oko 200 do 550 osoba. U ovakvoj sezoni poput ove se očekuje da u Hrvatskoj umre od gripe oko 350 do 400 osoba čak. Gripa je akutna respiratorna bolest koja se javlja s visokom temperaturom i bolnim simptomima, a kasnije i respiratornim simptomima. Najčešće je to bolest koja za desetak dana prolazi samo izlječenjem, ali dosta često može razviti komplikacije s mogućim smrtnim ishodima. Gripa se pojavljuje svake godine u isto vrijeme, u zimskom i proljetnom periodu. Ove godine virus gripe je mutirao, pa i to predstavlja dosta problema u dijagnozi, ali i liječenju. Pa ove godine se pojavio jedan novi soj virusa AH3N2,
koji se prema mjestu izolacije zove Bolcano. On je dokazan negdje krajem prošle sezone, dakle u šestom mjesecu prošle sezone, i pokazao se kao dominantni soj ove sezone, što znači sasvim nov. Naša populacija je imunološki, mi volimo reći, naivna za taj soj. Mi nemamo stvorena protitijela za taj soj, zbog toga je malo povećan, odnosno dosta povećan broj oboljelih i sa eventualno, ovako vidimo, i težim komplikacijama i smrtnim ishodima. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo ističu kako je vrlo bitno gripu odležati i kompletno se izliječiti, te preventivno djelovati cijepljenjem. Većina građana ipak to izbjegava. Cjepivo još uvijek donekle štiti protiv toga soja, međutim naš je najveći problem što se 94% ljudi u Hrvatskoj ne cijepi. Dakle, to je naš najveći problem nakon pandemijske godine, kad se stvorila jedna negativna kampanja što se tiče cijepljenja protiv gripe i općenito. Došlo je do izrazitog pada procijepljenosti od 70% i vi sad de facto imate situaciju, što je kolega rekao, uz niske temperature, ledeni val gdje dolazi do konstrikcije sužavanja krvnih žila, imate epidemiju gripe s novim sojem koja odljušti epitel u vašem respiratornom traktu i necijepljenost, imate ovu situaciju koja je sad. Uslijed ove situacije reagirali su i Splitsko KBC-a, te još uvijek traju zabrane posjeta na neke odjele. Cilj je spriječiti širenje epidemije. Još uvijek je zabrana posjeta upravo zbog epidemiološke situacije, zbog velikog broja oboljelih. Znači, epidemija je tek dosegnula svoj vrhunac i sad ide ka nekoj silaznoj liniji. Prema tome, zabrana za ne čitavu bolnicu, ali pojedine većih dijelova bolnice je i dalje na snazi do daljnjega. Čim se epidemiološka situacija popravi, naravno da će se zabrana ukinuti. Gripa je bolest koja za desetak dana prolazi samo izlječenjem, ali često može razviti komplikacije. Osoba koja dobije gripu mora se prije svega javiti svom liječniku, te kod kuće preležati gripu, uzimati lijekove za snižavanje temperature, piti dosta tekućine i uzimati vitamine. Danas su zasjedali omiški gradski vijećnici. Jedna od važnijih točaka dnevnog reda bio je prijedlog odluke o suglasnosti na ulaganja u autokamp Galeb. Na 23. sjednici gradskog vijeća grada Omiša raspravljalo se o 7 točaka dnevnog reda. Od vijećničkih upita možemo izdvojiti upit o rješavanju problema prometa te bespravno sagrađenim muletima u Stanićima. Također se ističe upit o čvoru Zakučac te premještanju zgrade javne uprave i drugih objekata. Stanići su na jednom krasnom mjestu za obalu, ali su na jednom vrlo opasnom prometnom mjestu za bilo koje dijete ili nemoćnu osobu. Tu se vozi jako brzo. Nogostopi gotovo da ne postoje i mi već godinama tražimo od Hrvatskih cesta neka rješenja. Jedno zadnje ponuđeno je jedan pothodnik koji zbog velike udaljenosti i velike dužine Stanića sami po sebi ne može biti nikakvo rješenje i mi ćemo tražiti ponovo sastanak da nam se predlože neka rješenja koja daju bitnu sigurnost našoj djeci i svima nemoćnima koji ne mogu brzo prijeći takvu jednu cestu koja je široka i vrlo prometna. Besparni muletići su nekom blagom, neko prokletstvo. Uglavnom, sve treba biti u skladu sa zakonom i tu će naše službe morati nešto poduzeti. Jer to može biti izvor i povreda i uništenja imovine. Jedan od vijećničkih pitanja je u čvoru Zakučac vezano za imovinsko-pravne odnose, a također i planira li se zgrada javne uprave i pazar premješta? Mi smo krenuli u jedan širi projekt. Bilo je pitanje u biti zašto nema novog kolodvora. Novi kolodvor je bio zamišljen kao samostalna cjelina. Međutim, mi smo sad krenuli jedan malo veći zahvat, sve uz potok do rijeke, koji bi zahvatio jednu vrstu poslovnog centra, koji bi imao u sebi i kolodvor, ali i neke druge objekte. Prije svega bi, mislimo, tu prebaciti gradsku upravu i sve ove službe koje su u ovoj derutnoj zgradi, koja je doslovno postala opasna za život i rad. I samim tim dobiti još jedan sadržaj koji može promijeniti Omiš. I u sklopu toga smo krenuli u stvaranje idejnog rješenja za cijeli plato na Priku. Naša je želja da to bude i dom zdravlja, zato što bi to bilo logično mjesto zbog prometne pristupačnosti, a i mi ćemo se truditi u tom pravcu. Predsjednik gradskog vijeća osvrnuo se na problem naselja koja su stavljena u zaštićen pojas. To je jedna odluka županije koja nije baš usklađena sa stvarnošću ovdje, na ovim prostorima. Naime, ja nisam vidio tu ograničenja, pa govorim malo sa uvjetom, ali ako su stvarno obuhvaćene naselja ljudi, onda stavljajući njihovu nekretnine u taj kontekst, njih se stavlja u jedan vrlo kompliciran neki položaj. I mislim da bi trebalo ipak slijediti neke prirodne granice kao što su reljefni dijelovi ili putovi,
za taj obuhvat, tako da se ne dira ona neposredna imovina ljudi koji su u tom kraju. Morat ćemo razgovarati sa županijom o tome, jer su bitno ugroženi interesi neki naših ljudi tamo. Najvažnija točka dnevnog reda bila je prijedlog odluke o prihvaćanju teksta izjave o davanju i uskraćivanju suglasnosti na ulaganje u auto Kamp Galeb. Kamp Galeb je biser gradske imovine. To je, po mom mišljenju, najljepši kamp na Jadranu, jer je na ušću rijeke, u sred starog grada, preko puta stare gradske jezgre, i mislim da nema investitora kojeg ga ne bi želio poželiti. Mi smo dali u dobroj vjeri tvornici Galeb i njenom vlasniku Tekstil prometa Zagreb u zakup Kamp Galeb svojevremeno. Želit će na taj način stabilizirati jednu firmu koja je tada prijetila da neće moći zdržati ove tržnične uvjete. I bila je najamnina prilično skromna. Oni su uložili u taj kamp se uredio, mislim, to niko ne spori, ali isključivo zato što su s tim kampom jako dobro zarađivali. I sad su oni došli sa prijedlogom da bi oplemenili kamp sa novom kategorijom, uz novog investitora, zašto im trebaju dozvole gradske službi. Mi smo smatrali da je to krasna stvar za Omiš, da se podigne nivo kampa, da se izgrade par malih bazena, još brojni drugi sadržaji koji će ostati po slovu ugovora u vlasništvu grada Omiša, bez ikakve naknade, ali smo smatrali da njihovo povećanje prihoda treba donijeti povećanje prihoda i gradu. Pa smo za dvostruko tražili da nam se povisi fiksni dio na najamnine, što je poslije pregovora i prihvaćeno. I samim tim smo dobili više prednosti, znači jedan veći nivo turističke ponude, produženje sezone, neke nekretnine koje grad Omiš nije imao, kao što su mali bazeni, wellness i slične stvari, a s druge strane dobili smo i udupljanje prihoda od strane kampa. I u tom duhu je išla ova naša, ali stavili smo, dio rasprave išao o tome koji su zakonski okviri svega toga. Dakle, mi insistiramo da se ništa ne radi dok se ne ispune zakonski uvjeti, i u tom pravcu je išla ova rasprava, burna i kvalitetna, da se ti zakonski uvjeti građenja, da dajemo suglasnost samo za ono što je zakonski neupitno, odloženu suglasnost za ono što ne znamo da li treba građevinska dozvola, i da samim tim potičemo investiciju, ali da zakonski okvir ne bude na neki način umanjen niti okrnjen. Vijećnici grada Omiša na prvoj ovogodišnjoj sjednici planiraju u narednoj godini ostvariti brojne projekte. Pred njima su izazovi, ali uz dobru suradnju ne sumnjamo u uspjeh. Jedan od najvećih strateških projekata Hrvatske simbolično je nazvan Živa sila. Riječ je o gradnji 4 elektroenergetska objekta na području Sinjske krajine ukupno vrijednih oko 1 milijardu eura, iza kojih stoji privatni kapital. Izazvalo je to buru nezadovoljstva lokalnog stanovništva. Mještani Hrvaca protive se gradnji samo jednog od objekata, plinske elektrane na Peruči. Nekolicina mještana općine Hrvace protivi se izgradnji plinske elektrane. Žele zabraniti izgradnju plinske termoelektrane Peruča zbog njezina utjecaja na okoliš i prijetnje potpunom devastacijom Cetinske krajine i rijeke Cetine. Studija zaštite okoliša pokazala je da ima puno problema i da ekološki taj projekat nije prihvatljiv građanima općine Hrvace. Također ima odluka općinskog vijeća gdje se briše, znači, ta plinski kombi elektrana iz prostora plana općine Hrvace. Već su poduzete određene akcije gdje firma Arheo iz Zagreba radi izmjene i dopune prostornog plana, gdje taj projekat ne bi bio u prostornom planu općine Hrvace. Samo općinsko vijeće, znači, donijelo odluku, kao što vam je poznato, i prikupljena je peticija. Ima preko 150 stranica, znači, koje su vezano za studiju zaštite okoliša, koje daju negativne efekte što se tiče te plinske elektrane, tako da je sad takva situacija da ja vjerujem da ta studija zaštite okoliša neće, znači, dobiti prolaznu ocjenu i da taj će projekat biti obustavljen. Riječ je o projektu Vis Viva vrijednom oko 1 milijardu eura. U sklopu njega je predviđena izgradnja 4 elektroenergetskih objekata u Dalmatinskoj Zagori, plinske elektrane Peruče, koja će kombinirano proizvoditi električnu i toplinsku energiju, reverzibilne hidroelektrane Vrdovo, spojnog dalekovoda Hrvace-Konjsko i spojnog plinovoda Dugopolje-Peruča. Projekt Vis Viva jedan je od dva strateška projekta na području Hrvatske objavljen na europskom portalu projekta ulaganja. Pa ima tu niz projekata, znači imamo 400 kV dalekovod, imamo reverzibilnu elektranu,
Općinsko vijeće je podržalo taj projekat kao i sami građani općine Hrvace. Ja se nadam da će studija zaštite okoliša za reverzivnu elektranu dobiti zeleno svjetlo kako bi se nastalo dalje sa projektiranjem. Dobro je poznato da bi tu veliki efekat imalo za općinski proračun ta reverzivna elektrana gdje bi prihodi bili godišnji na razini 20 milijuna kuna. 5-6 godina zaposlilo se tu skoro 5000 ljudi i mislim da bi to bio veliki interes općine Hrvace da se dogodi taj projekat. Saborski zastupnik Željko Glasnović jedan je od protivnika gradnje elektrane. Osobno je dao potporu svima koji su protiv ideje o gradnji plinske elektrane Peruča. Ocjenjuje da bi se njome sustavno uništavao hrvatski narod Cetinske krajine. Načelnik općine Hrvace Dinko Bošnjak smatra kako su se na ovom pitanju počeli skupljati predizborni politički poeni. Neki pojedinci žele skupljati jeftine političke poene. Mislim da smo mi legalna država i da se sve procedure mogu provesti sasvim legalno i uredno, a sigurno da ja kao načelnik općinskog vijeća koji tu smo 24 znači godine, da ćemo sve napraviti u interesu naših građana i da ništa nećemo napraviti na štetu, a sigurno da je kampanja po meni prerano krenula i mislim da ti koji misle da će tim znači napadanjima bez razloga, bez argumenata kupiti poene, mislim da se to neće dogoditi, da će građani prepoznati one koji su 24 godine radili u interesu svih građana općine Hrvatske. Projekt izgradnje elektrane istaknut je u prihvaćenom izvješću o provedbi plana ulaganja za Europu u Republici Hrvatskoj od 25. rujna 2015. do 31. srpnja 2016. na sjednici vlade krajem rujna. Plinska elektrana trebala bi se graditi na brdu Derven tik uz obalu Perućkog jezera. Pripadnici Hrvatske ratne mornarice danas su na Marjanu u suradnji s javnom ustanovom za upravljanje Park šumom Marjan odradili radnu akciju. Izvlačili su osušena i ispilana debla iz dubljih dijelova šume. Javna ustanova za upravljanje Park šumom Marjan obratila se ministru obrane Damiru Krstičeviću sa zamolbom za pomoć Hrvatske vojske pri izvlačenju deblovine i granja iz dubljih dijelova Park šume. Nije dugo trebalo čekati na odgovor, već su iz ministarstva, kako to i uvijek čine kada je to potrebno, izašli u susret te poslali djelatnike Hrvatske ratne mornarice da pomognu u ovoj akciji. Ovdje smo se okupili da nakon što sam se obratio, ja kao ravnatelj obratio sam se ministru obrane gospodinu Krstičeviću za pomoć u Hrvatskoj vojsci koja pomaže uvijek u svim situacijama, pa i u ovoj situaciji gospodin Krstičević je izdao zapovjed da Hrvatska vojska dođe na Marjan i jednostavno oni su jedini u ovom gradu koji jednostavno mogu dati ruke, mogu dati pomoć jer tu nema pomoć u mehanizaciji, tu je pomoć jednostavno u ljudskoj snagi. Cilj akcije bio je očistiti teren nakon pojačanog sušenja stabala krajem prošle godine. A u samoj akciji sudjelovalo je 58 djelatnika i 4 djelatnice Hrvatske ratne mornarice te medicinska služba Hrvatske vojske. Djelatnici su bili podijeljeni na nekoliko lokacija te im je u ovoj radnoj akciji cilj bio izvući oko 600 ispilanih stabala i šume na pristupačnije lokacije uz cestu odakle će ta stabla biti dalje transportirana. Ja očekujem nekakvih 30 kubika deblovine da bi se mogli izvući van, kako ćemo mi shodno listi koja je već formirana podijeliti našim sugrađanima kojima smo eto ostali dužni još od prošle godine nakon sušenja onih stabala koji smo imali u rani u 9. mjesecu. Bez obzira što je osušeno, a zatim ispilano preko nekoliko stotina stabala, a do kraja akcije bit će ih još i više, iz uprave Park šume Marjan kažu kako su na kraju svega dobro prošli. Sada samo treba što prije djelovati i izvući ta stabla i šume kako ne bi došlo do pojave potkornjaka što bi uzrokovalo još veće štete. Pa u ovom trenutku možemo govoriti nekakve brojci 500 do 600 stabala koji se osušilo, ostalo još nekih 200 stabala koji treba ispilati. U ovom trenutku ne vidim više da je to suho, nisu to neke brojke, to je ispod 1%. 64.000 stabala ima na Marjanu, prema tome to nije neka velika brojka osušenih stabala. U ovom trenutku sušenje stabala je stalo, ali treba pričekati proljeće da se vidi da li je jedan od razloga i ova izuzetno hladna zima. Naime, mjerodavne institucije koje su do sada radile istraživanja po Marjanu nisu pronašle nikakve patogene štetnike niti bolesti. Tako se ovo sušenje stabala prije svega može pripisati fiziološkim utjecajima temperature, vlage i kiše proteklih 10 godina. Na koji će se način nadomjestiti osušena stabla vidjeti će u budućnosti, ali u ovom trenutku nije potrebno djelovati jer stanje nije alarmantno.
Pošumljavanje sada u ovom trenutku ne dolazi u obzir, obzirom da je situacija pred izradu novog programa gospodarenja i jednostavno 2017. na 18. će se raditi novi program gospodarenja, pa ćemo vidjeti u kojoj smo situaciji kad mjerodavni stručnjaci daju pravo rješenje stvari. Hrvatska vojska uvijek se odazove kada se od njih zatraži pomoć, a iz uprave Park šume Marjan su zatražili pomoć i od nekih drugih udruga. Tako se je već na jednu akciju odazvala udruga veterana grada Splita, dok su veterani 4. gardijske brigade i Torcida izrazili želju da također pomognu. S obzirom na takav angažman svih udruga, za pluća grada Splita niti u budućnosti ne bismo trebali strahovati. Grad Solin odnedavno ima svoje prometno redarstvo. Obavljat će posao nadzora nepropisno parkiranih vozila s ciljem sigurnijeg odvijanja prometa u Solinu. Izišli smo 30. siječnja s našim kamerama na ulice grada Solina u društvu djelatnika prometnog redarstva grada Solina, a rad ove gradske službe predstavio nam je Zdravko Latinčić, koordinator za prometno redarstvo grada Solina. A prometno redarstvo je započelo sa radom 16.1. ove godine, s tim da grad je Solin pokrenio osnivanje prometnog redarstva početkom prošle godine. Rješenje o početku rada, to je znači da su ispunjeni uvjeti, rješenje dobiveno od policijske uprave Splitsko-dalmatinske 28.12. prošle godine. Rješenje znači da grad Solin je ovlašten da može početi raditi sa prometnim redarstvom. U službi prometnog redarstva Solina rade dva prometna redara, Lovre Čavka i Josip Bradarić. Za sad imamo dva prometna redara koje će raditi u dvije smjene i od 7 do 20 sati i subotom od 7 do 13 sati. Pa moj zadatak na terenu je probati uvesti red u prometu na području grada Solina. Naravno, koliko je to moguće, jer mi u principu preuzimamo od policije ovaj dio posla, nepropisnog zaustavljanja i parkiranja, da bi njima olakšali posao i da bi oni mogli u nekim drugim područjima aktivnije djelovati. Pojasnio nam je Latinčić i koje su ovlasti prometnih redara. A njihove su ovlasti da nadziru zakon sigurnost prometa cestama, to jest onaj dio koji se odnosi na promet u mirovanju, to jest nepropisno zaustavljena i parkirana vozila. Nakon prve faze rada prometnog redarstva u kojoj neće biti financijskih kazni, slijede potom one nepopularne mjere, financijske kazne. Za one koji se ne pridržavaju propisanih pravila, financijske kazne za prekršitelje iznosit će 300, 500 i 700 kuna. Naveo sam da smo počeli raditi 16.1. i osmislili smo da bi to išlo nekakvim fazama. Prva faza bi od 2 tjedna bila nekako edukativna, znači da se na terenu ljudi poznaju sa terenom i da građani znači upoznaju to prometno redarstvo. I kaže, djelovali smo prva 2 tjedna edukativno i pisani upozorenja. Znači već ovaj tjedan ćemo ići malo represivnije, to znači da ćemo početi sankcionirati vozače koji se nepropisno parkiraju, pogotovo na mjesta rezervirano za invalidne osobe, taksi stajališta, autobusna stajališta i mjesta predviđena za dostavna vozila. Pojasnio nam je Latinčić i koje su najkritičnije prometne točke grada Solina. A najkritičnija mjesta su centar, pogotovo gdje su ovi dućani, prodajni centri, pa škole, vrtići i općenito ovi objekti društvenog sadržaja. Prometno redarstvo grada Solina krenulo je tako vrlo aktivno 2017. godinu, a na građanima Solina je da se drže propisanih pravila i paze kako i gdje se parkiraju i kako se ponašaju u prometu ulicama grada Solina. Šoltani dobivaju novu zemljišnu knjigu. Pripremljeni natječaj za izradu nove zemljišne knjige za 3 katastarske općine, Grohote, Srednje i Donje Selo. Riječ je o investiciji vrijednoj preko 12 milijuna kuna, a sve bi trebalo biti završeno za 3 godine. Natječajna dokumentacija za izmjeru izradu nove zemljišne knjige za 3 katastarske općine, Grohote, Srednje Selo i Donje Selo, već je spremna. No zbog novog zakona o javnoj nabavi koji je stupio na snagu početkom ove godine, radi se nova dokumentacija i pripremljeni natječaj se mora uskladiti sa tim novim zakonom. Objavit će geodetska državna uprava, sufinancirat će bi općina i zainteresirani ljudi za rješavanje svojih problema, bolje rečeno svojih čestica.
i to će ići selektivno. Znači, ono što bude interesantno u dogovoru općine, to jest izvršne vlasti, načelnika i ljudi, će se prvo, su građevinska područja, što je interesantno, i zbog otvaranja mogućnosti investitora ili rješavanja vrijednog zemljišta na otoku Šolti, pa onda ćemo tako jedno po jedno. Kada se na licu mjesta provede katastarska izmjera i kada se utvrdi da nekretnina, odnosno katastarska čestica upisana u katastar, odgovara stvarnom stanju na terenu, nakon 3 do 4 mjeseca već bi se trebali dobiti vlasnički listovi. Načelnik Cecić Karuzić istaknuo je kako bi nakon toga pronašli model financiranja, koji sigurno ne bi bio veliko opterećenje za ljude i samu općinu Šoltu, već bi se to parcijalno rješavalo i tako bi išle i same uplate. Ja samo mogu reći da smo mi za ovu godinu odvojili 800.000 kuna u proračunu, što smatram da će biti dovoljno za početak za ovu godinu, i otvorena je linija koliko nam uopće bude potrebno posegnuti za kreditom HBOR-a sa vrlo povoljnim uvjetima, jer evo, to pripada Ministarstvu graditeljstva i imamo sigurno dobru suradnju i dobre odnose, i nastavit ćemo na tome ono što smo i obećali, da riješimo zemljišne knjige, jer bez toga ne možemo pokrenuti investicije, ne može se vršiti uredna naplata, a i drugo, ljudi žele svoj problem riješiti, da li će do prodat, da li će do graditi, da li će do staviti hipoteku svoje nekretnina za nešto drugo. Izmjera izrada nove zemljišne knjige od velike važnosti ne samo za općinu Šolta, već i za mještane te općine. Načelnik Cecić Karuzić kazao je kako je ovaj način pravi model s ljudima, jer će u taj pothvat ići zajedničkim snagama u suradnji sa svim mještanima katastarskih općina. Vijeće donijelo odluku i evo, mi radimo, izabrane su povjerenstva i komisije, dogovorili smo sa oba dva ministra. I evo, nadam se da će ta procedura kroz veljaču se i ostvariti, a onda ćemo čekati dok završi natječaj, izabra izvođača, pokrenuti, evo, to će malo potrajati, ali ovo proljeće će krenuti se s tim. Početkom ili krajem veljače, tako bi u skladu sa novim zakonom o javnoj nabavi trebao biti objavljen javni natječaj za izmjeru izradu nove zemljišne knjige za 3 katastarske općine Grohote, Srednje Selo i Donje Selo. Iako je riječ o procesu koji dugo traje i čija će realizacija potrajati najmanje 3 godine, od velike je to važnosti za općinu Šolta i za sve mještane te općine, koji će riješiti svoje probleme i znati svoja vlasnička prava nad katastarskim česticama, te će se napokon moći pokrenuti investicije na otoku Šolti. Nakon radnog posjeta sinjskoj vojarni Kula, ministar obrane Damir Krstičević obećao je povratak inženjerijske bojne Hrvatske vojske u Sinj. Prije par dana kroz medije se provukla vijest o sastanku sinjskog saborskog zastupnika Mira Bulja i ministra Damira Krstičevića, na kojem se razgovaralo o problemu napuštene sinjske vojarne Kula. Tom prilikom Bulj se založio za povratak vojske u Sinj, a Krstičević je obećao kako će uskoro posjetiti vojarnu Kula i razmotriti prijedlog o povratku vojske u Sinj. Legendarni zapovjednik 4. gardijske brigade i kao ministar obrane reagirao je vojnički odlučno i efikasno. Već je ovaj tjedan sa suradnicima obišao vojarnu i donio odluku da se postrojbe Hrvatske vojske vraćaju u Sinj. Riječ je o inženjerijskoj bojnoj Hrvatske vojske koja prema našim podacima broji oko 200 vojnih djelatnika, kojih je oko 70% sa područja Splita, od čega najviše 60-ak iz Cetinske krajine. Ovi hrvatski vojnici više neće morati putovati u Knin. MORH će smanjiti troškove putovanja, a veliku korist od ove Krstičevićeve odluke imat će i grad Sinj. Naime, vojarna Kula je nakon napuštanja bila izložena devastaciji, pa je u međuvremenu postala komunalni problem, a povratkom inženjerijske bojne Sinju se moguće otvaraju i dodatne vojne perspektive. Prema pisanju medija, inženjerijska bojna Hrvatske vojske u sinjsku Kulu vraća se u roku od 6 mjeseci, najkasnije do održavanja ovogodišnje Alke. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na važnije teme vijesti. Zbog smrti beba u Split stigli stručnjaci i još nije poznato od čega su bebe preminule. Mještani Hrvaca protiv izgradnje plinske elektrane na Peruči. Pripadnici Hrvatske ratne mornarice čistili Marijan od osušenih stabala. Grad Solin dobio prometno redarstvo, nadziru nepropisno parkirana vozila. Thank you.
Toliko u vijestima, ostanite s nama i u nastavku. Lijep pozdrav!